Poštovani gledatelji, dobar dan u Blic vijestima. Iza nas je buran vikend na dubrovačkim prometnicama. Rezultirao je s dvije teže prometne nesreće, a kako javljaju iz prometne policije, jedna je osoba smrtno stradala dok su dvije ozlijeđene, no izvan životne opasnosti. Obje nesreće uzrokovali su turisti koji su prolazili našim prometnicama, a iz prometne policije apeliraju na dodatni oprez na prometnicama za vrijeme ljetnih mjeseci kada je povećana gužva. Znači, informirajte se o stanju na cestama prije polaska na godišnje odmore. Provjerite sigurnost vašeg vozila, da li je vozilo tehnički ispravno, da li ste ga opremili za dugotrajno putovanje itd. itd. Ukoliko je moguće, ne krećite na godišnje odmore poslije završetka vašeg radnog vremena i izbjegavajte običajne gužve ukoliko je moguće petkom popodne, subotom jutro i nedjeljom popodne, jer je tada intenzitet prometa najjači. Pa mislim da je najveći uzrok prometna nekultura. Znači, nepoštivanje propisa, ponašanje bahato za volanom i onda sve ide redom jedno za drugim. Mislim da je to. E što biste savjetovali vozačima? Pa mislim samim time da poštuju propise. A mislim da ne bi bilo loše većini njih da obnovi vožnju. I polaže prometne propise ponovo. Uspjeli su Dančari, održali su plivački maraton. Istina, zbog epidemioloških mjera samo glavnu utrku nije bilo rekreativaca te najmlađih kao niti lani, ali se jedna lijepa plivačka priredba koja je počela još 2009. godine uspjela nastaviti. Pa evo, ovo je 13. po redu plivački maraton u čast gospara Đura Kolića. Ove godine smo se na početku sjetili naših velikih Dančara, profesora Jakupa Selmanovića i doajena Hrvatskog glumišta Miše Martinovića. Znači, već 13 godina plivamo u čast gospara Đura, koji je imao tu svoju čuvenu rutu koju je plivao ovdje po uvali Danče. A danas je bio maraton koji je bio ograničen zbog ovih epidemioloških razloga na 50 sudionika. Toliko ih se prijavilo kad smo zatvorili prijave preko interneta, nažalost dvoje iz nekih razloga nisu došli, tako da je bilo ukupno 48 plivača, odnosno 41 plivač i 7 plivačica. Završena je 41. po redu Južno-dalmatinska regata u sudjelovanje 38 jedrilica iz mnogih klubova iz Hrvatske, ali i inozemstva. Pobjednički pokal podigao je Gringo tri kormilara Roberta Sandalića iz jedriličarskog kluba Uskok Zadar, a najbrži brod regate je Stravaganca kormilara Nika Kmetovića iz jedriličarskog kluba Orsan. 40 godina se bavim s ovim i uvijek isto. Uvijek je drago pobijediti na ovako lipim regatama, pogotovo ova kad je vjetrovita, onda je još lipše. Pa vrijeme danas bilo odlično, jedrenje još bolje i lijepo je biti prvi. Čast da nosi hrvatsku zastavu na zatvaranju olimpijskih igara u Tokiju pripala je Dubrovčaninu Andru Bušlji, kapetanu vaterpolista. A o igrama bit će govora i u emisiji na dnevnoj bazi koja je na programu od 18 sati. Gost je Maro Kapović, predsjednik Dubrovačkog saveza športova. Moram priznati, izuzetno ponosni, posebno mi koji dolazimo iz veslačkog sporta, na ogroman još jedan uspjeh hrvatske reprezentacije. Braća Sinković u potpuno novoj disciplini, u potpuno novom veslanju, koji još nikad do sad u veslačkom povijesti nije niko učinio da sa jednog school veslanja pređe. Na rimen, zlatna medalja, a moram reći, čuo sam se posebno s Damirom Martinom, njegova brončana medalja osvojena u skifu je ne zlatno, nego platinastog sjaja. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 4 nova slučaja zaraze koronavirusom. Radi se o 2 osobe iz Dubrovnika, jednoj osobi iz Konavala i Metkovića. Preminula je jedna ženska osoba iz Metkovića. Izliječeno je 15 osoba, 7 iz Dubrovnika, 3 iz Metkovića i Ploča, jedna iz Korčule te jedna osoba koja nema prebivalište na području naše županije. U posljednja 24 sata obrađeno je 258 uzoraka, a od početka pandemije analizirano je ukupno 105.654 uzorka. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 24 osobe pozitivne na koronavirus. U samoizolaciji je 517 osoba, a u posljednja 24 sata zabilježeno je jedno kršenje mjere samoizolacije. Od početka pandemije utvrđeno je ukupno 918 slučajeva kršenja samoizolacije. I dalje nas očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, više u vremenskoj prognozi.
Danas do kraja dana pretežno sunčano. Na Jadranu jugo i jugozapadnjak ujutro uz obalu slaba do umjerena, podno velebita i jaka bura. Najviša dnevna temperatura zraka na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije od 31 do 35 celzijevih stupnjeva. Gorica, Cavtat, Gruda 30 celzijevih stupnjeva, Župa 31, Mokošica, Gruž 32, Lapad 30. Metković, Vid, Ploče 32, Lastovo, Mljet 30, Vela Luka te Korčula 29 celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano i vruće, poslije podne u unutrašnjosti ponajprije uz gorje, umjeren razvoj oblaka uz malu vjerojatnost za kratkotrajnu kišu ili poneki pljusak. Vjetar slab, ujutro uz obalu slaba bura, danju jugozapadnjak i zapadnjak. Najniža temperatura zraka na Jadranu od 21 do 26 celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna uglavnom između 30 i 35 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko za sada u vijestima, opširnije o svemu u našim središnjim vijestima od 17.30. Hvala na pozornosti i budite s nama.